Organum. Emisija o orguljama i orguljaškoj glazbi. Uređuje i vodi profesor Mario Perestegi. Poštovani slušatelji, želim vam dobro večer. Večeras ćemo u emisiji slušati glazbu Zdeneka Pololanika, češkog skladatelja, moravskog porijekla, koji je svoj glazbenički put započeo kao orguljaš, diplomiravši u Pragu kako orgulje, tako i kompoziciju. Orguljama se prestao nakon nekog vremena baviti, mogu bi reći negdje još u mladosti, jer se posebno posvetio samo skladanju, iako je kao njegov odraz njegovoga djelovanja, njegovoga duha, njegovoga načina na koji će se izražavati su i dalje ostale orgulje i on za orguljama u smislu koncertnog interpreta Zdenek Pololanik prestaje djelovati. No njegov orguljaški opus dakako poseban je i dosta velik. Ja ću vam pročitati tek neka njegova djela: pastorala, muzika sakra, trostavačna skladba za orgulje, esaltatio, pianto, burleska, preludi festivo, dolci preludi, sonata, bravura, te glazba za orgulje i klavir. Mi ćemo danas od njegovog bogatog opusa, to je tek dio njegove skladbe koje su najizvođenije, poslušati nešto njegovih djela. A kako smo u božićnom periodu, u božićnom vremenu, poslušat ćemo prvo pastoralu za orgulje Zdeneka Pololanika. Sva djela koje ćemo slušati, slušat ćemo ih u izvedbi češkog orguljaša Jaroslava Tume. Poštovani slušatelji, dakle, glazba češkog skladatelja Zdeneka Pololanika u izvedbi Jaroslava Tume. Prvo djelo koje ćemo poslušati zove se Pastorala. Thank you.
Poštovani slušatelji, eto, nakon što ste čuli pastoralu koja je posebno puna intenziteta ritmičkoga, koja zaista odaje nešto novo, nešto drugačije u glazbi, želim vam samo nekoliko osnovnih podataka biografskih reći o Zdeniku Pololaniku. Kao što sam već rekao, diplomirao je orgulje i kompoziciju, no rođen je 1935. godine. Jedno vrijeme je bio docent u Brnu na glazbenoj akademiji, no nakon toga posvećuje se, kako sam rekao, sve više skladanju. Iz njegovog pera nastaje preko 700 djela koja se mogu podijeliti u tri kategorije, kako djela, prvo djela za liturgijsku upotrebu, zatim koncertna djela i velika vokalno-instrumentalna djela, oratoriji, kantate i opere. Poslušat ćemo dalje sljedeće njegovo djelo koje se zove Esultatio. To je djelo pisano dvostavačno, ponovno, dakle, za orgulje u trajanju od oko 5 minuta. I dalje na orguljama slušamo Jaroslava Tumu. Poštovani slušatelji, htio bih vas samo upozoriti da djela koja slušamo, snimke su ostvarene na samim nastupima, tako se koji put čuju nekakvi sitni zvučići, zvukovi pored same izvedbe. Dakle, sve su to uživo snimke koje ostvari orguljaš Jaroslav Tuma. Thank you.
Poštovani slušatelji Hrvatsko-katoličkog radija, ovo je emisija Organum, emisija orguljaškoj glazbi koju slušamo večeras, glazbu češkog skladatelja Zdeneka Pololanika. Osim onih osnovnih podataka koje sam vam do sada već rekao, da je rođen 1935. godine, da je završio studij orgulja i studij kompozicije, po ovim dijelima vidite da se doista radi o jednom skladatelju koji ima svoj poseban izraz, koji je vrlo nadahnut i u kojem dijela doista pršte od intenzivnog ritma i zapravo drugačijega pristupa ritmu, drugačijega pristupa pulsaciji nego što smo navikli posebno slušati i kod skladatelja. Iako je predstavnik avangarde 1965. godine, zajedno s jednom grupom skladatelja iz Brna pokret koji otvara vrata suvremenoj glazbi koja disonancu oslobađa. Zdenek Pololanik je prvi skladatelj koji se opušta u takozvanu elektronsku glazbu, glazbu koja ima sasvim jednu drugačiji prizvuk, no kombinira je sa klasičnom glazbom. Dalje ćemo poslušati skladbu Zdeneka Pololanika koja je pod naslovom Preludio Festivo. Evo ga, preludi kojeg ćemo poslušati, izveden je na festivalu na češkom festivalu koji se događa u gradu Češka Trebova. Tamo je orguljaški festival Zdeneka Pololanika i svaku jesen održava se veliki broj orguljaških koncerata na kojima nastupaju orguljaši pozvani iz mnogih krajeva svijeta. Ono što je obavezno na tom festivalu je definitivno izvoditi glazbu Zdeneka Pololanika, koja, mogu reći, uvijek same interprete dosta oduševi i odlaze u svoje zemlje, ne skidajući često sa svojih repertoara, svojih programa, glazbu Zdeneka Pololanika. Poštovani slušatelji, dalje slušamo glazbu Zdeneka Pololanika. Sljedeće dijelo naziva se Preludio Festivo.
Poštovani slušatelji, toga nakon ovoga dijela za orgulje kojega smo čuli, koji nosi naslov Preludio Festivo, poslušat ćemo još jednu skladbu, nadam se da ćemo čuti u cijelosti od 20 sati, no radi se o posebnom dijelu za orgulje i klavir. Neobičajna kombinacija, ono što veže ta dva dijela, to su tipke. Tipke jesu jednake, ali ono što je iza tipaka, to je dakle sve potpuno drugačije. Dakle, potpuno drugačiji sistem na koji se dobija zvuk i često skladbe koje su pisane na taj način mogu reći da nisu toliko uspjele. Zapravo nemamo puno skladbi koje su uspjele, jer nekako kompatibilnost u zvuku ta dva instrumenta teško je skladateljima spojiti, teško je da skladatelji uspiju dobiti pravi efekt, zapravo postići tim dijelom koje su sami zamislili, možda koji bi htjeli producirati pred publiku. No mislim da je Zdenek Polulanik u ovom dijelu doista najbliže približio taj dva instrumenta i da su njihove zvukove i njihove izražene mogućnosti stopljene na svoju najvišu razinu, ako mogu tako reći. Sami se uvjerite, poštovani slušatelji, slušat ćemo varijacije za orgulje i klavir sa stavcima tema, scherzo, allegro i finale. Ono što vam samo želim reći dalje u programu ovih emisija Organum Hrvatskog katoličkog radija, da ću se potruditi skoro u svakoj emisiji ili barem u svakoj drugoj emisiji ugostiti jednu redovnicu koja je orguljašica u crkvama. Naime, kako smo zakoračili u godinu redovnika, bilo bi lijepo predstaviti sestre koje djeluju na orguljama, sestre koje su puno svog života, puno svojih godina provele sjedeći na klupama, ne samo svirajući orgulje, već vodeći zborove, održavajući probe, a često i podučavajući djecu i dajući im prve i osnovne glazbene naputke, kako na klaviru, tako na orguljama, ali možda o teoriji glazbe. Nerijetko događalo se da takva djeca, takvi mladi ljudi poslije ostvare zavidne karijere u glazbi. No ono što će biti interesantno, čućemo je kako one svoj apostolat kao glazbenice vide. Htio bih vam najaviti već za sljedeću emisiju jednu sestru, ali eto ga, ostavimo to svakoj suboti posebno, pa ćemo tako slušati slušati različite životne priče sestara koji je djeluju kao orguljašice. Poštovani slušatelji, bilo bi ovo sve od mene za večeras u emisiji Organum, a ja vas ostavljam dalje glazbi Zdeneka Polulanika, kako sam rekao, varijaciji za klavir i orgulje.
Orgulanum. Emisija o orguljama i orguljaškoj glazbi. Uređuje i vodi profesor Mario Perestegi.